Dobrodošli nazad na kanal gdje se otvaramo i razgovaramo o životnim temama koje nas sve dotiču. Danas ćemo zaroniti u jednu od najdubljih i najkompleksnijih sfera ljudskog iskustva. Ljubav, i to posebno razočaranje u njoj. Ljubav je poput vatre koja nas grije i osvjetljava naš život, ali ponekad, umjesto da nas ugrije, može nas opekoti. Svi smo se bar jednom susreli s tim gorućim osjećajem razočaranja u ljubavi. Možda smo vjerovali da smo pronašli svoju srodnu dušu, samo da bismo kasnije shvatili da je to bila samo iluzija. Možda smo uložili sve svoje emocije i trud u odnos, samo da bismo bili povrijeđeni ili iznevjereni. Kako se nosimo s takvim razočaranjima? Prvi korak je prihvatiti da su ona sastavni dio života i da su neizbježna. Ljubav je kompleksna i ponekad neizvjesna, ali to ne znači da trebamo izgubiti nadu ili prestati vjerovati u nju. Umjesto toga, razočaranja nas mogu naučiti važnim lekcijama o sebi i o drugima. Kada doživimo razočaranje u ljubavi, često se suočavamo s mješavinom emocija poput tuge, ljutnje i razočaranja. Važno je da dopustimo sebi da osjećamo te emocije i da ih ne potiskujemo ili ignoriramo. Suočavanje s emocijama je ključno za proces iscjeljenja. Također, važno je da sebi oprostimo i da ne krivimo sebe za situaciju u kojoj smo se našli. Svako od nas ima pravo na svoje osjećaje i greške su dio procesa učenja. Samoprihvaćanje i samilost prema sebi su ključni koraci ka ponovnom uspostavljanju emocionalne ravnoteže. Kako bismo se nosili s razočaranjima u ljubavi, važno je da se okružimo podrškom. To može biti porodica, prijatelji ili profesionalna pomoć. Razgovor s nekim kome vjerujemo može nam pomoći da izrazimo svoje osjećaje i da dobijemo perspektivu izvan naših vlastitih misli i osjećaja. Nadalje, važno je da izvučemo lekcije iz svakog razočaranja. Možda smo naučili šta nam je važno u vezi, koje su nam granice i kako postaviti zdrave granice u odnosima. Ova iskustva nas mogu učiniti mudrijima i spremnijima za buduće ljubavne izazove. Konačno, važno je da zadržimo nadu i vjeru u ljubav. Iako su razočaranja sastavni dio ljubavnih odnosa, to ne znači da ne možemo pronaći istinsku i trajnu ljubav. Svako razočaranje je prilika za rast i učenje, a ljubav je snaga koja nas čini snažnijima i otpornijima. Zapamtimo, ljubav je putovanje puno uspona i padova, ali je vrijedno truda i rizika. Hajde da ne gubimo nadu i da se otvorimo novim mogućnostima i iskustvima. Razočaranje u ljubavi nas može naučiti da postavljamo granice, da prepoznamo znakove upozorenja i da budemo hrabriji u izražavanju svojih potreba. Ono nas može naučiti da cijenimo sebe i da ne ovisimo o drugima za našu sreću. Može nas naučiti da se ne osjećamo manje vrijednima zbog neuspjeha u ljubavi, već da ih koristimo kao priliku za rast i samoosnaživanje. Kada doživimo razočaranje u ljubavi, često shvatimo koliko je važno postaviti granice i jasno izraziti svoje potrebe. Možda smo bili previše popustljivi ili nismo bili dovoljno jasni u komunikaciji s partnerom. Razočaranje nas može potaknuti da budemo hrabriji i da jasnije postavimo granice kako bismo zaštitili svoje emocionalno i mentalno zdravlje. Također, razočaranje u ljubavi može nas naučiti da prepoznamo znakove upozorenja u budućim odnosima. Možda smo ignorirali crvene zastavice ili nismo slušali svoj unutarnji glas koji nam je govorio da nešto nije u redu. Sada, nakon što smo prošli kroz razočaranje, možemo postati osjetljiviji na ove znakove i naučiti slušati svoj instinkt. Jedna od najvažnijih lekcija koju razočaranje u ljubavi može naučiti jest da cijenimo sebe i svoju vrijednost. Nismo manje vrijedni ili ljubavi nedostojni samo zato što smo doživjeli neuspjeh u ljubavi. Svako od nas zaslužuje ljubav i sreću, ali ta ljubav i sreća ne bi trebale ovisiti o drugima. Važno je da naučimo da budemo samodostatni i da izgrađujemo svoju sreću iznutra. Umjesto da se osjećamo poraženo ili manje vrijedno, razočaranje u ljubavi možemo koristiti kao priliku za rast i samoosnaživanje. Možemo se okrenuti prema sebi i raditi na svojoj emocionalnoj stabilnosti i samopouzdanju. Možemo se fokusirati na svoje ciljeve i interese i graditi život koji nas ispunjava bez obzira na ljubavne odnose.
Na kraju, razočaranje u ljubavi nas može naučiti da budemo jači i otporniji. Ono nas može naučiti da se oslanjamo na sebe i da gradimo svoju sreću iznutra. Neka svako razočaranje bude prilika za rast i transformaciju, a ne kraj puta. Nastavimo vjerovati u sebe i u ljubav, jer prava ljubav čeka one koji su spremni da je prihvate. Iz tih teških iskustava izlazimo jači i mudriji. Ona nas oblikuju i čine nas otpornijima. Zato, umjesto da se povučemo u sebe i zaključamo srce, trebamo biti hrabri i otvoreni za nove ljubavi i nove prilike. Svako razočaranje u ljubavi nosi sa sobom priliku za rast i transformaciju. Kroz teška iskustva u ljubavi, mi se suočavamo sa svojim najdubljim strahovima, bolima i nesigurnostima. No, istovremeno, ta iskustva nas jačaju. Ona nas uče kako da budemo otporniji, kako da se nosimo sa izazovima i kako da rastemo iznad svojih granica. Kada prođemo kroz razočaranje, često se osjećamo slomljeno i ranjivo. Možda se pitamo kako smo mogli biti tako naivni ili kako smo mogli dopustiti da nas neko tako povrijedi. Ali iz tog očaja i tuge, izranja snaga. Postajemo svjesni svoje unutarnje moći i sposobnosti da se oporavimo i nastavimo dalje. Razočaranje u ljubavi nas mijenja. Ono nas čini mudrijima i spremnima da se suočimo sa budućim izazovima. Kroz to iskustvo mi učimo kako da prepoznamo šta nam je stvarno važno u životu i kako da cijenimo prave vrijednosti. Postajemo sposobniji da prepoznamo ljude i situacije koje nam ne odgovaraju i da se udaljimo od njih. Umjesto da se povučemo u sebe i zaključamo srce, važno je da ostanemo hrabri i otvoreni za nove ljubavi i nove prilike. Možda smo doživjeli razočaranje, ali to ne znači da ne zaslužujemo ljubav i sreću. Svaka nova veza nosi sa sobom mogućnost za nova iskustva i nova otkrića. Trebamo se otvoriti prema budućnosti sa nadom i vjerom da će prava ljubav naći put do nas. Kroz sve što prolazimo u ljubavi, važno je da se ne gubimo u tami tuge i razočaranja. Umjesto toga, trebamo pronaći snagu da izrastemo iznad svojih bolnih iskustava i da koračamo naprijed sa pouzdanjem i otvorenošću. Jer samo kada smo hrabri i otvoreni, možemo doživjeti pravu ljubav i istinsku sreću koju zaslužujemo. Razgovarajmo o tome. Podijelite svoja iskustva i svoje misli u komentarima. Kako ste se nosili s razočaranjem u ljubavi? Šta vas je naučilo i kako ste iz toga izašli jači? Hvala vam što ste bili dio ovog razgovora. Ne zaboravite se pretplatiti na kanal i dijeliti ovaj video s prijateljima koji možda prolaze kroz slične situacije. Zapamtite, ljubav može biti izvor boli, ali isto tako i najljepših trenutaka u našem životu. Nastavite vjerovati u nju i neka vas razočaranja ne obeshrabre.